Počelo je kažnjavanje za korištenje paletara unutar povijesne jezgre. Komunalni redari počeli su pisati kazne. Ali mu je sad cilj da uništi još mene tako da bi taj posao prebacio dio da imaju njihovi sanitaci i sanitata, da imaju oni što voziti i tako dalje. Rebalans proračuna za ovu godinu usvojen unatoč brojnim kritikama oporbe. Povećavaju se plaće u gradskoj upravi, ali i iznos za protokol i informiranje. Na sjednici gradskog vijeća zaiskrilo između SDP-a i HDZ-a. Umjesto o raspodjeli sredstava na pojedine gradske projekte, raspravljalo se o tome tko je koga nazvao krkanom. Većinom glasova vijećnici amenovali kreditno zaduženje. Novim kreditom od skoro 10 milijuna eura refinancira se postojeći kredit UTD Raguze. Poštovani gledatelji, dobar dan u Dnevniku Dubrovačke televizije. Nakon kazni za prekoračenje buke i oduzimanje javnih površina, krenulo je i kažnjavanje za korištenje paletara unutar povijesne jezgre. Bivši koncesionar pretovarne zone, Božo Pulić, smatra kako je krajnji cilj uništiti privatnike kako bi sanitat, koji je sa zakašnjenjem preuzeo dostavu, imao više posla. Samo tako. Krenulo je naplaćivanje kazni karičarima za korištenje paletara u povijesnoj jezgri. Dubrovačka televizija uposjeduje snimke gdje u jutarnjim satima komunalni redari zaustavljaju dostavni paletar kako bi ispisali kazne. A nema što ime i prezime, ima tu paletar neka vozi. Cijelu situaciju ispričao je bivši koncesionar pretovarne zone Božo Pulić. Pa evo, baš jutro su negdje oko 8 i nešto ura, naš dobri Mato je poslao svoje komunalne redare da nasrnu na nas ponovo na ove njegove nelegalne ove komunalne odluke. Tako da evo, jutro se poslao, jel bome, Nikšu Mihaljevića i Stjepa Kukuljicu doje da nama počnu slikavat i pisat te kazne. Gdje je Stjepo Kukulj za jutro s mene osobno 3 do 4 puta me nasrćio na mene, nije mi dozvolio da prođem ulicom Dominika, nego nasrćio na mene i tako. Dodaje kako se naplata kazni tek čeka. Radi se o odluci kojom je na gradskom vijeću u lipnju zabranjeno korištenje paletara i ostalih kolica koji nemaju meko pumpane gume. Nakon održanog sastanka predstavnici dobavljača upozoravali su kako im ta mjera usporava rad i traži više radne snage. Kamionski istovar jutro se nije kontrolirao od 5 do 8 sati, nego došli su nas kontrolirati u 8 sati, tako da je to ovo drugi pokušaj, odnosno prvi je nas uništio sa ukinuo nelegalno električna vozila i prikolice i tako dalje. Sad evo drugi pokušaj da nas uništi, da ne možemo voziti ni paletarima u grad. Kako ističe Pulić, već godinu dana iz odluke u odluku radim se otežava i onemogućava. Sanitat još nije nabavio, nego samo ima još uvijek jedno vozilo, jednu prikolicu. Što to znači? To znači da mu i nije ni potreba, jer je puštio 60, 70, 80 kamiona u grad. Znači njemu više nije ni potreba nabavljati električnih vozila, niti mu je to bio cilj od prvog dana. Ali mu je sad cilj da uništi još mene tako da bi taj posao prebacio dio da imaju njihovi sanitaci i sanitata, da imaju oni što voziti i tako dalje. Znači jednostavno, on moj posao koji radim već 12-14 godina, on ga želi uništiti. Dodaje kako će nastaviti raditi jer od tog istog rada živi. Ipak pita se i kako je moguće da su paletari pa i kuferi problem vrijedan zabrane, dok u povijesnu jezgru svakodnevno ulaze dostavna vozila, kante, čistoće ili dječja kolica. Očito ne vrijede ista pravila u svakoj situaciji. Na današnjoj 22. sjednici gradskog vijeća većinom glasova usvojen je rebalans proračuna za ovu godinu, kojim se između ostalog povećavaju plaće u gradskoj upravi, ali i povećava novčani iznos za protokoli medije. Svemu je prethodila duga rasprava u kojoj je gradonačelnik optužio oporbu da laže.
Nakon što je na većinu vijećničkih pitanja odgovorio, dobit ćete pisani odgovor. Gradonačelnik Mato Franković na točki o rebalansu pohvalio se povećanjem sredstava u ukupnom iznosu od oko 11 milijuna eura za više stavki, poput ceste za Bosanku, azila, osnivanje javne ustanove Doma umirovljenika u Gružu, ali podizanja plaća za 5% zaposlenicima gradske uprave. Iz Srđe grad tražili su smanjenje sredstava za projekt Respect the City i ulaganje u plan upravljanja. Ukoliko respektiramo građane, onda hajmo početi provoditi plan upravljanja, a ne provoditi projekt koji služi peglanju imidža gradonačelnika, odnosno uvjeravanju svih nas da su problemi sa neodrživosti turizma riješeni. A priča vaša, kako zapravo je to peglanje mog imidža, je samo jal. Kritikama vezano za turizam i ulaganja pridružila se i SDP-ova vijećnica. Ako pogledamo koji su to projekti u programu razvoj turizma i koliko su povećana rashodovna sredstva pojedinačno, prvo što mi pada u oči je da nema projekta ruralnog turizma koji je bio prije, a kamoli kulturnog, zdravstvenog, sportskog, kongresnog itd. i da za to sve treba infrastruktura. Maro Krisić ukazao je na neravnopravnu raspodjelu sredstava po gradskim odjelima, a zanimalo ga i što je s projektom dodjele zemljišta braniteljima na Nuncijati. Zanima me što znači ovih 58 tisuća eura za parcelacijske elaborate, procjenu zemljišta za upust stambenog naselja za branitelje na Nuncijati. Ako smo prije, mislim na prošloj i pretprošloj sjednici, rekli da je tamo dovršena parcelacija, da će se u sljedećih mjesec ili dva provesti revizija prava na dodjelu zemljišta i dodijeliti zemljište braniteljima, dakle onim braniteljima koji to pravo još uvijek nisu izgubili. Tu su bila nedostajuća sredstva, pa je treba osigurati samo dodatna sredstva. Ništa se nije promijenilo. Sve ide u jednom dobrom smjeru i vrlo skoro će biti gotovo, ali nedostajala su sredstva, tako da smo morali dodati dodatno. Iz Srđe grad gradonačelnika su kritizirali zbog povećanja iznosa za protokol informiranje. Stvarno nam je nezamislivo zbog čega se taj iznos povećava za otprilike novih milijun kuna. Ako znamo da gradovi veličine Dubrovnika daju za medije i za poticanje nastanka medijskih sadržaja niti 100 tisuća eura, time mi nekoliko puta zapravo kao građani plaćamo krive stvari. Prvi put plaćajući vas kao gradonačelnika, drugi put plaćamo oglase u medijima da se vi pohvalite što ste to napravili, naravno novcem građana, a treći put zakupom tog oglasnog prostora gdje mediji zapravo ne rade svoj posao izvještavanja kritičkog o onomu što se u gradu događa, nego objavljuju pamflete koji ulaze iz ureda gradonačelnika. Ima ona jedna pjesma koja kaže laži, laži, laži me, ti to radiš najbolje. Evo, upravo je to gospar Capor u svojoj jednostavnosti ovdje iznio sada. Rebalans je na kraju prihvaćen većinom glasova vijećnika. A tijekom rasprave o rebalansu proračuna za ovu godinu zaiskrilo je između SDP-ove Anite Bonačić-Obradović i HDZ-ove Katarine Doršner, ali i predsjednika gradskog vijeća Marka Potrebice. Umjesto raspodjeli sredstava na pojedine gradske projekte, raspravljalo se o tome tko je koga nazvao krkanom. Sve je započelo primjedbom iz redova SDP-a kako se nedovoljno ulaže u kulturu, na što je replicirala HDZ-ova Katarina Doršner. Kad kažete da Dubrovnik ne ulaže u kulturni turizam, meni je to skoro smiješno, da nije tragično. Što se događa s Dupasom? Što se događa s raznim promocijama sadržaja izvan povijesne jezgre? S Muzejem crvene povijesti? Evo, možda će vam se barem to svidjeti kao projekt. 4000 eura. Ja stvarno nekad ne razumijem. Ja razumijem da vi stvarno vjerujete u te leptiriće i da je sve divno i krasno u ovom svijetu i to je demokratsko vaše pravo. Ali uopće, da li ja nažem lijepu riječ, ismijavati sa nekakav crveni muzej, pa će se to možda meni svidjeti jer sam u SDP-u, a druga kulturna događanja neće. Mislim, to je stvarno ispod svake časti. I onda idemo u crvenom muzeju. Crveni muzej je fenomenalno napravljen. Svi smo u to vrijeme odgojeni, svi smo živjeli u tako uređenom dnevnom boravku, takvim autima se vozili i tako dalje. To je prošlost, to je završeno.
Ma kako ko? Isto ko što sad. Molim vas. Ali isto ko što sad. Isto ne žive svi lijepo. Kolegice, žive lijepo koji je u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ostali ne žive lijepo. Kolegica Došner vam je u svojoj replici vrlo jasno pobrojila projekte i sve ono što grad Dubrovnik ili dio onoga što grad Dubrovnik ulaže da bi dokazala da mi skrbimo od nečemu što se zove kultura, kulturna ponuda, kulturna baština. Jer je vama vrlo demokratski replicirala na vaše tvrdnje da mi u tom području ne činimo dovoljno ili možemo reći tako da smo krkani koji ne njeguju dubrovačku kulturu. Tumačite što se tiče predsjedniče što ja hoću reći. Ubacujete mi riječi i sebe nazivate krkanom i meni je žao što stvarno tako mislite o sebi ili ne znam u kojem trenutku sam ja promislila uopće, ali evo da li čitate misli ili ne znam, onda imate ne znam krivu kuglu za čitanje misli i tako dalje, da sam ja uopće promislila o tome, ali evo žao mi je što na taj način uopće razmišljate. I danas su izglasane izmjene poslovnika koje omogućuju predsjedniku gradskog vijeća da unaprijed isključi vijećnika ili vijećnicu za koje smatra da je pod utjecajem alkohola. Cilj izmjena je spriječiti scene poput onih na protekloj sjednici s vijećnikom Ivicom Rokom. Zbog ove scene vijećnik Ivica Roko javno se ispriča, a onda i njegov kolega iz klupe Ivan Cetinić. Ja bih samo htio na početku prvo da se ispričam i u moje ime za prošlu sjednicu i primjeren rječnik moga kolege, pogotovo vama, da se ispričam za neprimjereno ponašanje. Tako moje ime, to je nešto što ja ne toleriram i vjerujte mi, čuo me iza nakon što je bilo sjednica. Predsjednik gradskog vijeća objasnjuje kako bi trebala izgledati primjena novog, to jest izmijenjenog poslovnika. Neće na vratima gradske vijećnice prilikom dolazaka vijećnika biti osoba sa alkotestom i da će 21 vijećnik puhat. To odmah kaže. Mi nećemo raditi komediju od gradskog vijeća. U trenucima kada se pređe okvir, ja ću kao predsjednik gradskog vijeća na to upozoriti. Ali nikad neću cenzurirati vaše pravo da otvorite bilo koju temu. Potrebica je spomenuo i pismo pravobraniteljice za ravnopravnost spolova koja je osudila poticanje određenih tema na gradskom vijeću. Pojedini vijećnici njeno pismo smatraju prikladnim dok su je drugi nazvali licemjernom. Zanimljivo je kako sada svi prozivaju Ivicu Roka kad je gradonačelnik podržao na 9. sjednici, kad je on tada izjavio za njegov vrlo konstruktivan prijedlog time da će u Saboru prenijeti njegovu inicijativu, onda je to bilo prihvatljivo. Zato moram primijetiti užasno licemjerstvo pravobraniteljice za ravnopravnost spolova. Točno znam što govorim i u posjedu sam dopisa kad smo joj mi pisali. Pa oni uredno sankcioniraju sve one političke stranke i velikim kaznama ih kažnjavaju koji na svojim listama imaju veći broj žena nego muškaraca. Za izbore za 2 godine lista D10 će izgledat. Nosit će jedan muškarac i bit će 20 žena iza njih. Ovaj prijedlog gradskog vijeća vijećnici su jednoglasno usvojili. Većinom glasova odobreno je novo kreditno zaduženje društva UTD Raguza i to za skoro 10 milijuna eura. Riječ je o dugoročnom kreditu koji je zapravo namijenjen refinanciranju onog prošlogodišnjeg. Gradska tvrtka UTD Raguza, koja u svom vlasništvu posjeduje desetke nekretnina i službeno ide u novo kreditno zaduženje. Ovaj put riječ je o kreditu visine skoro 10 milijuna eura, kojim bi se zapravo refinancirao već postojeći milijunski kredit kojim se kupilo društvo TUP. Dakle, ovdje govorimo o kreditu, odnosno kreditnom zaduženju kojeg smo već prethodno uzeli, odnosno ugovorili sa Erste bankom. Međutim, ono što smo tada ugovorili, imali smo, podsjetit ću, dvije ponude, jednu OTP banke i jednu Erste banke. Ponuda OTP banke nije bila prihvatljiva jer su tražili određene zaloge koje su ulažili u kreditno jamstvo grada. SDP-ova Anita Bonačić-Obradović je pozdravila refinanciranje kredita na ovaj način, no podsjetila kako se upravo njih prozivalo kada su ranije ukazivali na isti problem. Tad se na nas
pokazivalo prstom, ismijavalo i podcjenjivalo, a upravo smo ovo mi upozoravali i drago mi je, iako je prošlo 7 mjeseci od toga, iako smo platili bespotrebne kamate, da se napokon poslušalo. Znači, govorili smo da smo bili protiv kupnje TUP-a, nismo. Upravo je to bio povod prvom čovjeku grada da prozove bivšeg vijećnika iz redova SDP-a Ivana Tropana. Dojam je čudna stvar. Vi ste bili konstruktivni. Na takav način je sudjelovao vijećnik Tropan tadašnji, koji je sve napravio Novom svijetu da mi ne bi kupili TUP, nego da ga kupi neki privatnik. Pokrenulo je to lavinu pitanja oko TUP-a i njegove budućnosti, kao i sudbine do sadašnjih zakupaca. Otprilike 300 tisuća eura smo do sada platili. Ne znamo što se točno tamo događa. Ja kao vijećnik nemam pojma što se točno planira, jer razgovor o budućnosti TUP-a ne smije biti iza zatvorenih vrata. Ne znam, ja se neću ugasiti, a to neće biti dobro za ovo gradsko vijeće ukoliko počnem. Tako da bi bilo dobro da se držimo sad reprograma. Vi možete odgovoriti na pitanje kolegice Bonačić ili ne odgovoriti. To će riješiti gradonačelnik s vama u okviru njegovih ovlasti. Ako predsjednik gradskog vijeća će u ovom slučaju zaštiti kolegicu Bonačić i njezino pravo da vas pita. Da mi ne ostavite prostor kolegici Bonačić sutra za tiskovnu konferenciju gdje ona objašnjava stavove na koje nije dobila odgovor. Farčić je istaknula kako će na izložbi 70 godina TUP-a prezentirati što je taj prostor bio nekad, kao i što će biti u budućnosti. No po pitanju kredita nije baš svim vijećnicima sve bilo jasno. Ja osobno mislim da ovdje nema nekih posebno velikih novih ušteda, nego da je ovdje motiv nešto drugačije. Mislim da prilikom odobravanja ovog prvotnog kredita tu banka nije bila baš kontenta, nije se bila osigurala, imali smo onih prijepora oko same procjene vrijednosti nekretnina. Imamo mi i drugo rješenje. Uzmemo kredit kod druge banke i zatvaramo ovaj kredit. Mi ćemo tada procjenjivati kakva će biti situacija. Točka je nakon dulje rasprave prihvaćena s 2 suzdržana glasa SDP-a. I u nastavku vas čekaju zanimljive vijesti. Srušen bivši Čačićev dom ispod opće bolnice Dubrovnik. Direktorica tvrtke koja izvodi radove rušenja za Dnevnik otkriva kako će se strojevi povući do kraja tjedna. Osnovana je javna ustanova Sklonište za nezbrinute životinje. Privremena ravnateljica je Ana Ivelja. Uskoro započinje novo izdanje Divlje lige. U sportskim minutama donosimo detalje. Pred vijećnike je danas došao i prijedlog odluke koja se odnosi na pomoć mladim sugrađanima za kupnju stana ili gradnju nekretnine, i to u iznosu od 30 tisuća eura. I dok se jedni vijećnici bore protiv takve odluke jer, kako kažu, promiče nekretninski biznis, drugi pak po ovom pitanju potenciraju važnost rađanja i rada na demografiji. Rasprava o povratu dokumentacije zaprimljena na temelju javnog poziva za prikupljanje zahtjeva za davanje u najam stanova u vlasništvu grada Dubrovnika, a sve u svrhu rješavanja stambenog pitanja mladih i mladih obitelji na području grada Dubrovnika, pokrenula je podulju raspravu tijekom sjednice gradskog vijeća. Danas je pred vama i ova odluka koja se odnosi u biti na program mjera kojima se pomaže sugrađanima sa iznosom od 30 tisuća eura za rješavanje stambenog pitanja na način da im se pomaže za kupnju stana, to je pod mjera 1, i mjera 2, izgradnju, dogradnju stambenog objekta. Broj korisnika, iako smo je nazvali kolokvijalno 30 puta 30, ovisit će naravno o sredstvima osiguranim u proračunu grada Dubrovnika. Ono što razlikuje ovu odluku od prethodnih odluka jest da će javni poziv biti otvoren tijekom cijele godine. Već uobičajeno, posebno je zaiskrilo na relaciji Capor-Franković. Ova odluka ni na koji način neće smanjiti niti cijene nekretnina u gradu, samo će doprinijeti njihovom rastu, i ova odluka također neće doprinijeti smanjenju cijena najma. Mi ovime samo hranimo zapravo tržište, slično kao sa onim ranijim POS-ovim. Obzirom da je gospodin Capor rekao da će neki naslijediti i tako dalje, pa ako naslijede, kad naslijede i sve, mi im zapravo dajemo još jednu nekretninu da oni iznajmljuju. Postoje ljudi u ovome gradu kojih je veći broj,
a neće naslijediti ništa. Mislim da je ovaj pristup s kojim ovdje idemo potpuno u krivom smjeru i suprotan prethodnim dvijema točkama. Dakle, ne dodjeljivati ovako novce, jer za 30.000 eura gomila naših građana i nas samih skromnih nekih profesora u školama se naradi da ih zaradi tijekom života i da ih uplati u proračun. Gospodin Capor je u dvostrukoj ulozi. On je i član i Srđe grad i možemo. Pa onda razumijem taj stav. Međutim, možemo. Pa imate vodeće ljude, možemo, ove zagrebačke možemo, koji su dobili, odnosno čije su obitelji dobile stanove ono za vrijeme partizana kad se davalo podobnima, i sad im država, jer je potres, kako će oni dobiti stanove na periferiji, dobili su centru, pa je sad bio potres, pa im sad država obnavlja i tako dalje, ali nisu najmu, nego su vlasništvu. Znači, druge ćemo najam, a nama će Tito i partizani dati stanove u vlasništvo, pa mi smo riješeni. Sve je vrlo brzo dovelo do rasprave o tome tko više, a tko manje radi na demografskoj slici. U životu je važno raditi bitno. Manje bitno i nebitno nije ni bitno. Kako ćemo obnoviti, demografski obnoviti ovaj grad? Bilo zidine, bilo van zidina ili gornja sela. Samo rađanjem. Sve druge su bezvezne, isprazne priče. Samo rađanjem. Dajmo primjer. Gospod Raguš, čestitam. Hvala. U ovom sazivu gradskog vijeća mi smo svi poradili na demografiji i otprilike 9 beba je rođeno, će se roditi u ovome sazivu ukupno. Tijekom pauze za vrijeme sjednice dodatnim konzultacijama utvrđeno je kako bi odluka mogla biti u sukobu s drugim člancima, pa nije došlo do integralne odluke, već su vijećnici većinom glasova digli ruke samo za prijedlog odluke. Konačna odluka stupit će na snagu tek sljedeće godine, nakon što se izmjenama ispoštuju svi zakonski okviri. Dodajmo kako je nakon ove točke o stanovima usvojena i točka o osnivanju javne ustanove Sklonište za nezbrinute životinje. Odlučeno je kako će Ana Ibelja biti privremena ravnateljica, o čemu ćemo detaljnije izvijestiti sutra. Idemo na ostale teme koje su obilježile srijedu. Srušen je bivši Čačićev dom. Pohvalio se gradonačelnik Mato Franković na društvenim mrežama i poručio kako će tu niknuti novi dom umirovljenika. Direktorica tvrtke koja izvodi rušenje, Marina Selak, za Dubrovačku televiziju otkrila je kako će se strojevi povući do kraja tjedna, jer je njihov dio posla završen. Ipak, kad će dom biti gotov, još se ne zna, jer tek slijedi potraga za sredstvima. Takozvanog Čačićevog doma ispod opće bolnice Dubrovnik više nema, a radovi su i danas u tijeku. Informacijom da su ostaci napuštenog gradilišta konačno uklonjeni, na društvenim mrežama pohvalio se gradonačelnik Mato Franković. Poručuje kako će tu niknuti novi dom za umirovljenike Raguza. Kad točno, kaže gradonačelnik uskoro. Nastavak je to rušenja koje je započelo krajem svibnja, a koje je građane koštalo čak 197.000 eura. Radilo se o objektu čija je izgradnja stala u ranoj fazi i to prije čak 3 desetljeća. Nikad dovršenu građevinu trebalo je ukloniti jer će se na istoj lokaciji graditi dugo najavljivani dom umirovljenika. Rušenje izvodi tvrtka Inženjering Georad iz Makarske, a u kojoj je sve fazi otkrila je direktorica te tvrtke Marina Selak. Što se tiče izvođenja radova Inženjering Georada iz Makarske, naši radovi su privedeni kraju. Ostalo nam je još ovaj dan, dva, obaviti čišćenje gradilišta i do kraja tjedna povlačimo sve strojeve. Njihov dio posla, kako ističe Selak, odrađen je prema potpisanom ugovoru. Kad pregovaramo, znači dogovaramo ovaj naš dio radova, a ostalo grad to odrađiva sa daljnjim izvođačima. Znači, po ugovoru smo mi naše radove sve odradili.
Budući dom trebao bi imati kapacitet za 200 osoba na stalnom i 75 na dnevnom smještaju, a predviđeni su i sadržaji poput restorana, ordinacije i prostora za fizikalne terapije. Gostujući u emisiji Dnevni red, predstavnica umirovljenika Olga Murati otkrila je kako se sad čeka dodjela europskih sredstava. Koliko god Europa dodijeli, smatram da je to jedan veliki zadatak pred gradskom upravom da iznađe mogućnosti zatvaranja financijske konstrukcije i to ne smije doći u pitanje. To zaista ne smije doći u pitanje, da će to biti... A što biti... ukoliko gospođo Murati dođe u pitanje? Što onda? Ne može, pa tu smo svi, vikaćem. Dodajmo kako je izgradnja ovog doma ključna za ulazak u mrežu domova, čime bi vrtoglava cijena smještaja bila subvencionirana. O izgradnji ovog doma ovisi i dom Raguza u Gružu, koji pak još uvijek nije gotov, a čiji će budući korisnici zasad plaćati papreniju cijenu. Ipak, kad će otvaranje doma u Gružu, kao i kad se očekuje realizacija doma ispod opće bolnice, još uvijek nije poznato. Kako izgleda život u Dubrovačkom primorju, točnije u njegovom administrativnom središtu, mjestu Slanome, provjerila je naša ekipa. Zrinka Majčica danas je razgovarala sa stanovnicima, ali i s predstavnicima općinske vlasti. Prije 34 godine Ivo Pavlina otišao je iz Slanog živjeti u Englesku, razlog ljubav, ali sada se vratio. Svoje umirovljeničke dane odlučio je provesti u svom rodnom kraju. Prije je u Slanom, kaže, sve bilo drukčije. Sada za mene, iako se osjećam još uvijek mlad, nedostaje mi plaže, nedostaje mi lijepi riblji restoran, nedostaje mi ljetno, zimsko kino, disko, nedostaje mi puno. Ali čovjek se prilagodi. Ja imam, moja vizija je da mladi trebaju ugođaje. Turisti isto. Evo vidite, sve je otišlo u beton. Ovo mjesto uz more ima čak dvije trgovine. Jedna radi cijelu godinu, dok se druga trgovina otvorila prije svega par dana. No Pavlina kaže kako primjerice nema banke. Za obaviti veću spenzu potrebno je poći u Dubrovnik, a noge treba protegnuti i da bi se mještani okupali. Ljudi koji dođu da se okupaju moraju ići jedno 20 minuta lijevo ili pola ure desno. Ove dvije, tri plaže što su tu bile, sve su otišle u beton. Prema tome, to je velika promjena što me iznenadila kad se vratio. A navode da se Slano betoniziralo i da nedostaje života, načelnik općine Dubrovačko primorje Nikola Knežić komentira na sljedeći način. A to su jednobične budalaštine. Ne znam što bi na to drugo rekao. Što to znači betoniziralo? Znači postoji urbanistički planovi, prostorni planovi, postoji način na koji se nešto gradi. Vi kad se okrenete, evo i sama kamera oko nas, znači mi smo posadili, nemam pojma, 500 stabala u zadnjih 10 godina. Općina, kaže Knežić, radi i na izgradnji infrastrukture. Organiziraju se i razni treninzi za djecu u dvorani. Odvija se kamp Krešimir Ćosić za cijelo šire područje, gdje 5 dana djeca imaju priliku upoznati se sa vrhunskim trenerima košarke, sa samim načinom treniranja i svemu. Znači, taj kamp je prethodnica da se ove zime, ako bude dovoljno zainteresiranih, sa školskom godinom počnu i 2 puta tjedno treninzi košarke, po principu kao što imaju treninzi odbojke, kao što imaju treninzi nogometa. Ipak, život je sveobuhvatan, nije samo pojedinačan jedan projekat ili 2-3 projekta. Na život u Slanome osvrnuo se i predsjednik općinskog vijeća Dubrovačkog primorja Vlaho Mozara. Kaže kako se na život u mjestu uz more ne može žaliti. Ističe i kako se Slano treba gledati kao dio slagalice općine Dubrovačko primorje. Zadovoljavajuće smatram da u ostatku primorja situacija nije ni približno tako zadovoljavajuća i da je potrebno puno raditi da bi se sve to svelo na jedan dobar standard. Da, sadržaja naravno nedostaje, kako u Slanome, tako pogotovo u cijelom primorju, počevši od nekakvih, ne znam, sportskih sadržaja, školica, treninga, svačega, a na kraju imamo problema sa najosnovnijim pitanjima komunalne infrastrukture, kao što su dječja igrališta. U obilasku mjesta Slano zatekli smo brojne turiste koji uživaju u čarima ovog mjesta. Tek pokoji domaći mještanin bio je voljan komentirati život i standarde, na kojima se čini se ima još zaraditi.
A dok je jedna ekipa bila u susjednoj općini Dubrovačko primorje, druga je dan provela u povijesnoj jezgri grada. Privatnici i zaposlenici pojedinih objekata pred našim kamerama komentiraju vruću temu ovih dana. Kakva nam je zapravo sezona? Idemo pogledati. Sezona je počela top. Ja sam počela rodi krajem 4. 5. je bio odličan, 6. je i ovo 7. malo manje. Ali promijenila se i struktura gosti i onda mislim da mi svi ne bi trebali više ništa uspoređivati sa 2019. jer to je vrijeme prošlo. Znači moramo gledati od korone na ovamo. Pa sezona definitivno malo mi se para slabija nego proteklih godina, mislim, ako izuzmemo ove COVID godine. Ali mislim da Dubrovnik već odavno prošao taj nekakav natječaj za rekorde, jer s time samo sebi radimo, što bi rekli, uškinu, što se sad, mislim, ove godine pomalo počelo i prikazivati. Četvrti i peti mjesec bili su jako dobri, prema očekivanja i iznad očekivanja. Šesti mjesec nije bio baš dobar, baš je slab nekako bio, možda i loši gosti, ne znam. Evo za sad je ok, čim su počele ljetne igre, skupilo se više ljudi, svakim danom je sve više i više, masa se skuplja. Tako da mislim da će biti jako, jako dobra sezona. Eto. Pa mogu bih reći da nije bolja sezona, malo je lošija nego prethodnih godina, ali trudimo se. Trudimo se, bit će bolje, kažu, ali sad kako će biti, vidjet ćemo. Moramo razmišljati kakvih je bilo sezona, ova sezona je dobra. A što se tiče ove sezone, polako, nije još daleko, smo još od 19. ali idemo nabolje, teško je to prognozirati, ali treba biti zadovoljan jer zaradit ćemo za preživjeti, to je najvažnije. A ovo drugo, viška samo glavoli. Prije sportskih minuta Dnevnika dodajmo kako su djelatnici vodovoda uspješno sanirali puknuće magistralnog cjevovoda u ulici dr. Ante Starčevića, te je ponovno uspostavljena uredna opskrba vodom na području cijelog grada. To su doista dobre vijesti, a sada idemo na sport. Poštovani gledatelji, dobar dan. Novi je sustav natjecanja, nove su propozicije. Uskoro započinje nova divlja liga. Igraće se i ovo ljeto, prijave su do 26. srpnja, a dan poslije ždrijeb natjecanja. Dosta je prijedloga, mnogi su dobri i jedan od tih je i novi sustav natjecanja koji će sada izjednačiti onih top 8, znači nositelj je u glavnom turniru, i isto tako omogućiti kvalifikantima da dođu u priliku, koliko su dobri, da i oni se nađu među najboljima. A ja ću sad nešto i sakrit, ali sustav se pokazao na prvenstvima mlađih uzrasta, evropskim i svjetskim, dobar. Protočnost, kad gledamo glavni turnir i kvalifikante, je velik, jer 50% ekipa u glavnom turniru mora strahovati za svoje mjesto sljedeće godine u top 8. Ali uglavnom ona završnica je klasični kup i novost je to što se igra od početka, svi skupa kreću, znači nema kvalifikacija pa tko je uspio igra glavni turnir, nego sada svi, dakle, počinju, naravno ne svi isti dan, ali turnir tijekom glavnog turnira igraju svi skupa. Pred članovima plivačkog kluba Jug je završnica što se tiče domaćih natjecanja. Od četvrtka je u Zagrebu prvenstvo Hrvatske za dobne skupine mlađih seniora, juniora i mlađih juniora.
Plivat će se znači 4 dana, u jutarnjim dijelovima su kvalifikacije, u popodnevnima će biti finala. Mi nastupamo sa velikom ekipom, imamo čak 10 plivača koji su ostvarili norme za nastup i evo, spremni smo dobro, što pokazuju i rezultati koje su naši plivači ostvarivali u zadnje vrijeme, tako da idemo sa puno samopouzdanja i očekujemo i ovaj put dosta dobre rezultate. Nakon nastupa na svjetskom prvenstvu u Poljskoj u klasi Ilka 6, član Orsana Alek Cvinar vratio se doma. U klubu ponos na njegovo osvojeno 6. mjesto, a on unatoč visokom plasmanu pred našim kamerama otkrio kako ipak nije zadovoljan. Još uvijek u meni ostaje gorčina, nisam zadovoljan sa 6. mjestom, išao sam gore pobijedit, u najgoru ruku sam računao na medalju. I evo, ne znam, 6. mjesto, u klubu su svi zadovoljni, trener je zadovoljan, oko mene svi čestitaju, ali meni se u glavi samo vrti da mi je ponoviti još ta 2 dana i da je bilo još malo vjetra ili da nije bilo tog protesta, šta bi bilo. A vjerojatno će tako biti još neko vrijeme, a nakon toga će se sve sleći, valjda ću biti ja zadovoljan. I idemo dalje, neće na ovom završiti. Pa evo, za sad je škola jedrenja, evo, počinje nam ovih dana. Da, šteta je da znanje koje sam stekao u Splitu i proteklih par godina, da to samo nestane, tako da volio bih stvarno prenijeti šta više mogu u klub. I neko vrijeme sad će biti radni odmor, recimo odmor od jedrenja i rad u klubu, pa ćemo vidjeti dalje. Malo je neizvjesno i dalje je ta situacija, olimpijada je do godine, znači ne mogu ići, nema mi smisla ići na neke regate u toj klasi, moguće da bi pošao još na koju regatu u Ilka 6, a vidit ćemo kako će se stvari odvijati. S ovim uspjehom Aleka Cvinara, poštovani gledatelji, zaključujemo današnje sportske minute. Do sutra, lijep pozdrav! Vrijeme je sutra pretežno sunčano i vruće. U unutrašnjosti na sjevernom Jadranu promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, ponegdje moguće malo kiše, a lokalno i pljuskovi s grmljavinom, uglavnom pred kraj dana izraženiji. U Dalmaciji pretežno sunčano, vjetar slabo umjeren sjeveroistočni, a u gori jugozapadni. Na Jadranu slabo i umjereno jugo, navečer na sjeveru bura. Najniža jutarnja temperatura od 16 do 21. Na Jadranu između 21 i 26, a najviša dnevna temperatura većinom od 31 do 36 celzijevih stupnjeva. U Dalmaciji u većini predjela vedro, dakle bez oblaka na nebu, te uz dnevnu temperaturu između 32, koliko će biti na udaljenim otocima, do 37 celzijevih stupnjeva, koliko se očekuje u unutrašnjosti Dalmacije. Puhat će jugo prema večeri, umjereno jako, te jugozapadnjak, koji će biti malo češći na krajnjem jugu, gdje će također dan obilježiti vedrina i vrućina, zbog čega će se osvježenje tražiti u moru, koje će uglavnom biti malo valovito. U gradu slične vremenske prilike, tijekom cijelog dana sunčano i uz umjereni jugoistočni vjetar koji će prema kraju dana slabiti. Temperatura zraka kretat će se od 26 do 30 celzijevih stupnjeva. I u idućim danima također sunčano i toplo i s temperaturama do 30 celzijevih stupnjeva. Uglavnom bez vjetra, tek u subotu poslje podne može zapuhati slab jugozapadni vjetar. Biometeorološke prilike će u unutrašnjosti zemlje biti razmjerno nepovoljne. U Dalmaciji, njezinoj unutrašnjosti, te na krajnjem jugu nepovoljne. Noć sa srijede na četvrtak će biti topla, pa će mnogi započeti dan umorni. Zbog približavanja nestabilne zračne mase sa zapada na sjevernom Jadranu, te u unutrašnjosti zemlje, temperature će tijekom dana biti nešto niže u odnosu na prethodne dane. Promjena će se najkasnije osjetiti na istoku zemlje. Na Jadranu će i dalje postojati velika do vrlo velika opasnost od toplinskog vala. Savjetuje se izbjegavanje napora u najtoplijem dijelu dana, rashlađivanje prostora u kojem se boravi, konzumacija lagane hrane, uzimanje dovoljno tekućine te primjenjivanje zaštite od UV zračenja. Hvala vam na pažnji, pratili ste Dnevnik, srdečan vam pozdrav!